Poglavlje 1 Marin Kovač je znala da krši barem 15 zakonskih propisa kada je prešla granicu rezervata u 3 ujutro, ali nije očekivala da će završiti stisnuta između hrastovog debla i muškog tijela koje je mirisalo na zimu i dim. Dišite polako, rekao je glas iznad nje, hladan i oštar poput leda koji puca na jezeru. I nemojte se micati dok ne kažem. Marin je bila ovlašteni revizor za paranormalnu infrastrukturu, s mandatom vlade da inspekcija ugovora o zemljišnom zakupu planinskog rezervata bude završena prije pune mjesečeve sjednice vijeća, što je značilo manje od 48 sati. Nitko joj nije rekao da će zastupnik Kraljevstva Sjevernih Vukova biti toliko zatvoren da odbija sve zahtjeve za sastanak, niti da rezervat ima vlastiti ritualni kalendar koji se ne objavljuje ljudskim tijelima. Zato je odlučila doći nenajavljeno, s infracrvenom kamerom i bilježnicom, kroz stražnju stranu šume gdje je karta pokazivala stari pristupni put. Umjesto puta našla je krug od kamena, baklje koje gore plavim plamenom i 30 golih muškaraca koji stoje u formaciji dok jedan, visok crne kose, s očima poput tekućeg srebra, stoji u centru i izgovara riječi na jeziku koji joj se učinio starijim od same šume. Rituali parenja, naravno. Marin je pokušala sakriti se i snimiti dokaze nezakonitog korištenja javnog zemljišta, ali čim je podigla kameru, taj muškarac, kralj, zaključila je po načinu na koji su svi ostali pogledali prema njemu, prestao je govoriti usred rečenice. Glava mu se okrenula prema njoj kao da ju je povukao magnet. Prestanite disati, rekao je on sada, iako nije podigao glas, i svaki muškarac u krugu se ukočio. Marin je osjetila da joj srce udara toliko glasno da bi moglo probuditi mrtve, a onda je on bio tu, prebrzo da bi bilo ljudski, pritisnuo ju leđima o stablo dok mu je ruka pokrivala njezina usta. Ljudski revizor, rekao je tiho, gotovo sa zanimanjem, koji ne zna da se ne može sakriti od 200 olfaktornih receptora. Oči su mu svjetlucale i Marin je vidjela da su zjenice okomite, ne okrugle. Koliko ste dugo ovdje? Dovoljno dugo da vidim kršenje članka 9.3. Progunđala je kroz njegove prste. I začudo, on se nasmiješio. Hladno, opasno, ali ipak osmijeh. Pustio ju je, ali nije odmaknuo se. Članak 9.3 se odnosi na javna okupljena prostora. Ovo je zatvoreni ritualni krug pod zaštitom članka 21. Ako ste ovlašteni revizor, trebali biste znati razliku. Marin je podigla bradu. Zatvoreni prostori zahtijevaju fizičku barijeru. Ne vidim zid. Nešto opasno proletjelo mu je preko lica. Vi ne vidite puno toga što postoji, gospođice Kovač. Znao je njezino ime. Naravno da je znao. Vaša inspekcija je odgođena do daljnjeg, rekao je hladno. Eskort će vas vratiti do granice. Marin je izvadila identifikacijsku karticu i mandat. Moj mandat nosi vremenski pečat vijeća ministre. Ili sarađujete, ili gubite pravo na obnovu zakupa. Vaš izbor, vaša visosti. Nije trebala pogađati titulu. Stav mu je govorio sve. Šutnja se razvukla između njih poput niti koja prijeti da će puknuti. Onda je on prošao pored nje tako blizu da joj je kosa zalepršala i rekao, pratite me i ne dirajte ništa što svijetli. Pratila ga je kroz šumu dok je ritualni krug polako nestajao iza njih, a ostali vukovi, jer sada je razumjela što jesu, su je gledali s mješavinom strahopoštovanja i bijesa. Kralj ih je ignorirao. Doveo ju je do kamene palače ugrađene u samu planinu, s velikim dvorišćem osvjetljenim bakljama i velikim vratima od hrastovine. Unutra je bila dvorana koja je izgledala poput sjenice vijeća, s dugim stolom i mapama, ugovorima, pečatima. Imate 1 sat, rekao je kralj, da pregledate što god želite. Onda odlazite. Marin je otvorila torbu. Trebat će mi 3 sata samo za zemljovne karte. Nemate 3 sata. Okrenuo se prema njoj i sada je vidjela umor na njegovom licu, nešto duboko i staro i teško. Ritual mora biti završen prije zore ili gublim pravo vođenja. A ako izgubim vođenje, ovaj ugovor neće značiti ništa, jer će novi kralj spaliti sve što ste vi ljudi sagradili na našem zemljištu.
To je bila prijetnja ili upozorenje. Marin nije bila sigurna. Onda mi pomozite završiti brže, rekla je. Pokažite mi gdje su sporni dokumenti. Pogledao ju je kao da pokušava razumjeti nepoznatu vrstu. Zašto biste mi vjerovali? Ne vjerujem vam, odgovorila je Marin. Ali vjerujem u Roku, a oboje imamo problem s vremenom. Nešto se promijenilo u njegovom pogledu. Klimnuo je jednom, oštro, i prišao stolu. Onda počnimo. Ako želite znati hoće li Marin preživjeti do zore ili će ritual biti završen na vrijeme, ostavite komentar što mislite tko je zapravo poslao Marin u rezervat baš ovu noć. Poglavlje 2 dokumenti su bili kaos. Marin je provela sljedećih 40 minuta, prebacujući ugovore čiji su datumi bili pisani u lunarnom kalendaru, koji nije odgovarao ni jednoj službenoj administraciji, dok je kralj, iako joj nije rekao ime, stajao kraj prozora i pratio horizont kao da računa minute prije katastrofe. Ovaj sporazum o vodnim pravima nema potpis nadležnog, rekla je Marin pokazujući prema praznoj liniji. To je zato što nadležni nikad nije došao, odgovorio je kralj hladno. Poslali su nekog zamjenika koji se onesvijestio čim je vidio transformaciju. Marin je podigla pogled. Transformaciju? Promjenu oblika. Vaši ljudi zovu to shifting. Mi zovemo istinom. Vratila se dokumentima jer nije htjela razmišljati o implikacijama. Onda trebate novi sastanak s ovlaštenim potpisnikom. Ja mogu potpisati kao privremeni podugovarač ako im pošaljem izvještaj u Roku. Izvještaj koji kaže što? Marin je zastala. Dobar znak pitanja. Ako je napisala da je ceremonija bila legalna, lagala bi jer nisu imali dozvolu. Ako je napisala da je nezakonita, teritorij bi ušao u spor koji bi mogao trajati godine. A ako je kraljevstvo izgubilo zemljište, gdje bi otišli? Napišem da je inspekcija u tijeku i da ste pristali na suradnju, rekla je polako. To vam kupuje vrijeme. Zašto biste to učinili? Okrenuo se prema njoj i ova put nije bilo hladnoće, već pravo pitanje. Marin mu je vratila pogled. Zato što je moj posao osigurati da ugovori funkcioniraju, ne da ih uništim iz tehnikalnosti. Zvuk koraka odjeknuo je hodnikom prije nego što je netko mogao odgovoriti. Vrata su se otvorila bez kucanja i ušao je muškarac visok gotovo koliko kralj, ali s kovrđavom kosom i osmijehom koji nije dosezao oči. Dakle, to je miris koji je prekinuo ritual. Pogledao je Marin kao da je proučava plijen. Ljudska revizorka. Zanimljivo. Davore, rekao je kralj tiho, ali zvučalo je kao upozorenje. Davor je ignorirao. Vijeće će htjeti znati zašto si zaustavio parenje, brate. Pogotovo otkad si im obećao da ćeš odabrati paricu do jutra. Brate. Dakle, nije samo visoki status, bio je krv. Marin je osjetila kako joj se želudac steže. Davor joj se ponovo okrenuo. Je li vam rekao da mu ističe rok, gospođice Kovač? Ako ne odabere partnericu prije kraja rituala, vijeće mu može osporiti pravo vladavine. Veoma nezgodno. Vijeće može pokušati, rekao je kralj ledeno. Dovršit ću ritual kako mi odgovara. Naravno, Davor se nasmiješio, ali po zakonu, prekid ritualnog kruga zbog vanjskog utjecaja može se smatrati odricanjem. Znaš pravila bolje od mene. Marin je položila dokumente na stol. Izvinite, ali moram razumjeti. Vi ga pokušavate svrgnuti koristeći administrativnu rupu. Ja pokušavam zaštititi kraljevstvo, ispravio je Davor glatko. Kralj koji je više zainteresiran za ljudske revizore nego za budućnost vlastitog naroda. Pa to izaziva pitanja. Temperatura u prostoriji pala je za 10 stupnjeva. Kralj nije podigao glas. Izađi, Davore. Naravno, ali vijeće se sastaje za 2 sata. Siguran sam da će biti puni razumijevanja. Davor je izašao, ali napetost je ostala kao električni naboj. Marin je pročistila grlo. Koliko je od toga istina? Kralj se okrenuo prema njoj i po prvi put vidjela je nešto kao ranjivost. Dovoljno. Definirajte dovoljno. Rituale parenja ne može prekinuti kralja bez razloga. Ako je razlog vanjska prijetnja, prihvatljivo.
Ako je razlog osobna distraktacija, upitno. Zastao je. Vi ste ljudska revizorka koja nije predstavljala prijetnju nikakvom ritualu. To znači da sam stao jer sam htio. Zašto biste htjeli? Nije odmah odgovorio. Umjesto toga, prišao je bliže, dovoljno blizu da Marin može osjetiti toplinu koja je zračila iz njega kao iz kamina. Jer ste ušli u teritorij zaštićen stotinama magijskih barijera koje bi trebale spriječiti svaki ljudski pristup i ipak ste prošli kao da šećete parkom i jer vaš miris... Zastao je, čeljust mu se stisnula. Vaš miris nije trebao biti moguć. Marin je osjetila kako joj koža postaje hladna. Što to znači? Znači da ili niste ono što mislite da jeste, ili nešto puno opasnije nego što itko zna. Marin se povukla korak unatrag. Ja sam ovlašteni državni revizor sa sveučilišnom diplomom i tročlanom komisijom koja prati svaki moj izvještaj. Ništa čarobno, ništa tajanstveno. Onda mi objasnite, rekao je kralj polako, kako ste prošla kroz krug 13 barijera koji bi trebao zaustaviti čak i druge paranormalne vrste? Marin nije imala odgovor. Mobilni telefon joj je zazvonio, glasno, oštar zvuk koji je prekinuo trenutak. Podigla je slušalicu. Kovač. Marin, gdje si? Glas njezina supervizora bio je napet. Imamo prijavu da si ušla u rezervat bez pratnje. To je kršenje protokola razine 3. Provodim inspekciju pod mandatom vijeća. Mandat je povučen prije sat vremena. Vladino vijeće je primilo pritužbu od vijeća starješina da ometaš ritualni proces. Moraš izaći odmah. Marin je pogledala kralja, čije je lice bilo nepomično. Tko je podnio pritužbu? To nije bitno. Izađi iz teritorija ili ću morati poslati zaštitu. Linija se prekinula. Marin je spustila telefon. Čini se da je vaš brat bio zauzet. Kralj je klimnuo polako. On je bio zauzet dugo vremena. Ovo je samo najnoviji potez. Što će se dogoditi ako odem? Vijeće će zaključiti da sam prekršio ritual. Glasat će protiv mene sutra navečer. A ako ostanem, pogledao ju je izravno, onda ćete biti zarobljeni u političkom ratu koji nije vaš i možda biti ozlijeđeni. Marin je podigla bradu. Ili, treća opcija, pomognem vam riješiti ovo zakonski prije nego što vijeće uopće dobije priliku glasati. Nešto poput divljenja prošlo mu je preko lica. Vi zaista ne znate kada odustati. To mi često govore, rekla je Marin. I obično me podcjenjuju zato. Kralj je prvi put stvarno pogledao, ne kao prijetnju, ne kao revizoricu, već kao nešto drugo. Kako se zovete? Upitao je tiho. Stvarno? Ako namjeravate ući u rat sa vijećem u moje ime, najmanje što mogu učiniti je znati vaše ime. Marin se nasmiješila unatoč apsurdnosti situacije. Marin. A vi? Vuk, rekao je, mada me rijetko zovu bilo što osim kralj. Drago mi je, Vuk, rekla je Marin. Sada pokažite mi što vijeće koristi protiv vas i riješimo ovo prije zore. Poglavlje 3 će vijeće starješina sastajalo se u podzemnoj komori koju su gradili prije 3 stoljeća, kada su Vukovi još uvijek morali skrivati svoju prirodu od inkvizicije. Marin je sjedila na kamenom stupiću uz desni zid, tehnički izvan formalnog okruženja, ali dovoljno blizu da čuje svaki šapat, svaku optužbu. Vuk je stajao u centru kruga, u tamnoplavom odjelu koji mu je davao autoritativni izgled i nijednom nije podigao glas. Prekid rituala je bio zakonski opravdan, rekao je mirno, jer smo imali vanjski upad koji je predstavljao potencijalno kršenje ugovora. Moja dužnost kao kralja je štititi integritet teritorija. Tvoja dužnost kao kralja, rekao je stariji muškarac sa sivom bradom i očima poput olova, je osigurati nastavak linije. Ritual parenja postoji da bi osigurao snagu krvi i stabilnost prijestolja. Nisi odabrao niti jednu kandidatkinju. Davor je stajao sa strane, ruke prekrižene, lice neutralno, ali Marin je primijetila kako prati svaku riječ sa zadovoljstvom. Imam 6 mjeseci prema zakonu da dovršim izbor, rekao je Vuk. Ritual je bio ceremonijalan, neobvezan. Bio je javno objavljen, odgovorio je stariji. To ga čini obećanjem, a obećanje kralja ima težinu zakona.
Marin je digla ruku lagano, formalno, način na koji bi zatražila riječ na sudskom ročištu. Svi pogledi su se okrenuli prema njoj. Izvinjavam se na prekidu, rekla je mirno, ali prema članku 17.5 Zakona o paranormalnoj samoupravi, ceremonijalni rituali nisu pravno vezani osim ako nisu zapisani i ovjereni u prisutnosti neovisnog svjedoka. Šutnja. Stariji se nagnuo naprijed. Ti si ljudski revizor. Nemaš pravo govora u vijeću. Nemam pravo glasa, ispravila je Marin, ali kao ovlašteni svjedok vlade imam pravo pružiti pravni kontekst. I kontekst kaže da rituale koje ste vi opisali nisu mogli biti obavezujući, osim ako nije postojao ovjereni svjedok. Okrenula se prema Davoru. Jeste li ovjerili ceremoniju? Davor joj je vratio hladan pogled. Nisam bio zadužen za administraciju. Onda ovo vijeće nema zakonski temelj za optužbu. Treći član vijeća, žena s kratkom kosom i oštrim licem, progovorila je. Ovo nije ljudski sud, gospođice Kovač. Ne funkcioniramo samo po vašim zakonima. Slažem se, odgovorila je Marin, ali vaš teritorij postoji po sporazumu s vladom. Ukoliko prekršite vlastite zakonske okvire, vlada može proglasiti sporazum ništavnim. Želite li testirati tu opciju? Napetost se mogla rezati. Vuk je podigao ruku, jednostavnim gestom, ali svaka osoba u prostoriji prestala je disati. Gospođa Kovač je ovdje u službenoj funkciji, rekao je tiho. Njena prisutnost ne osporava tradiciju, već osigurava da smo usklađeni s ugovornim obvezama. Ili želite priznati da vijeće krši ugovor? Žena je stisnula zube. Oprezno, Vuk. Uvijek jesam, odgovorio je. Davor je progovorio, glatko kao ulje. Čak i ako ceremonija nije bila zakonski obavezujuća, pitanje ostaje. Zašto si je prekinuo? Jer je gospođa Kovač ušla na teritorij zaštićen magičnim barijerama, koje čak ni starješine ne mogu proći bez poziva. To ukazuje ili na značajan bezbjednosni propust ili na nešto drugo. Okrenuo se prema starijima. Ako naše barijere ne funkcioniraju, to je prijetnja koju moram istražiti. Ako rade, onda je gospođa Kovač nešto što ne razumijemo. U oba slučaja prekid je bio opravdan. Marin je osjetila kako joj se želudac steže. Vuk je upravo narativno prebacio krivicu ili na bezbjednost ili na nju. Pametan potez, ali opasan. Predlažem da to saznamo, rekao je Davor polako. Testiramo barijere. Odmah. Vuk je zastao samo dijelić sekunde, dovoljno dugo da Marin vidi kako računa rizik. Dobro, rekao je. Testirajmo. Marin nije bila sigurna što se upravo dogodilo, ali vijeće se iznenada raziđe. I zatekla se kako slijedi Vuka iz komore, dok Davor i dva mlađa člana vijeća prate iza njih. Što smo upravo dogovorili, šapnula je Marin dok su hodali kroz kameniti hodnik. Da ćete pokušati proći kroz magičnu barijeru koja bi vas trebala zaustaviti ili ubiti, odgovorio je Vuk tihim glasom. I ako prođete, onda je vijeće prisiljeno prihvatiti da ili niste ljudi ili ste tu po pozivu nekog višeg zakona. U oba slučaja dobivam prostor. Marin ga je zgrabila za ruku. A ako ne prođem? Okrenuo se prema njoj i po prvi put vidjela je pravu brigu na njegovom licu. Onda vas izvlačim odatle prije nego što vam nanese štetu. Vi ne možete proći kroz aktivnu barijeru, rekao je Davor iza njih. To bi značilo priznanje da je barijer nije bila stvarna. Vuk ga nije ni pogledao. Mogu ako je gospođa Kovač u neposrednoj opasnosti. Zakon je jasan. Marin je povukla dah. Recite mi što moram učiniti. Ništa, rekao je Vuk. Samo stanite pred barijeru. Ako vas pozove, prođite. A ako me ne pozove, onda ostanete živi, što je također pobjeda. Barijera je bila krug kamenih stupova uklesanih simbolima koji su svjetlili zelenkastom svjetlošću. Sredina je bila prazna osim plavog sjaja koji je lebdio u zraku kao para. Marin je osjetila pritisak, ne fizički, već nešto dublje, kao da joj je netko stavio ruku na grudima i lagano gurne. Stanite blizu, rekao je stariji sa sjedom bradom, ili uđite. Marin je pogledala Vuka. On je klimnuo jednom, povjerenje koje nije zaslužila, ali koje je prihvatila. Korak naprijed. Plavi sjaj je treperio. Još jedan korak.
Pritisak je rastao, ali nije boljelo. Još jedan. I prošla je kao kroz vodu, hladnu ali ne neprijateljsku. S druge strane, okrenula se. Vijeće je buljilo. Davor je bio blijed. Vuk je imao izraz koji nije mogla pročitati. Nemoguće, šapnuo je starješina. Marin je podigla bradu. Izgleda da nije. Vuk joj se približio, ne kroz barijeru, već pokraj nje, tamo gdje se linija prelomila. Možete li se vratiti? Marin je pokušala. Korak natrag. I barijera je nestala kao da nikad nije ni postojala. Stajala je opet s njihove strane. Srce joj je udaralo kao bubanj. Vijeće je šaputalo među sobom. Davor je konačno progovorio, ali glas mu je bio napet. Ona nije ljudska. Jesam, rekla je Marin čvrsto. Ali možda ima stvari koje ljudi mogu, a vi ne znate. To je bila laž, ili možda ne. Marin zaista nije znala, ali prizvala je svaki atom samopouzdanja koji je imala i gledala starješine ravno u oči dok nisu oni prvi skrenuli pogled. Želite li znati što je Marin zaista ili tko je poslao? Recite mi, vjerujete li da je Vuk zapravo na njezinoj strani ili igra vlastitu igru? Poglavlje 4, vraćanje u dvoranu, bilo je tiho, ali naelektrizirano. Marin je mogla osjetiti poglede koji su je pratili, ali nitko nije progovorio dok Vuk nije zatvorio vrata iza njih i okrenuo se prema njoj. Morate mi reći što se dogodilo. Marin je zakoračila prema kaminu iako je već bilo toplo. Ne znam, nikad nisam znala da mogu proći kroz bilo što slično. Jeste li ikad pokušali? Nisam znala da to postoji, odgovorila je Marin oštro. Ja revidiram papirologiju i infrastrukturu. Ne igram se s magijom. Vuk je prešao prostoriju za 3 koraka i stao ispred nje, dovoljno blizu da ga osjeća. Toplinu, težinu, moć koja je vibrirala ispod kože. Niste iznenađeni? Jesam iznenađena. Ne, prekinuo ju je, ali tiho, ne grubo. Iznenađeni ste što su oni vidjeli, ali niste iznenađeni da ste prošli. Marin je prigrizla donju usnu. Istina. Kad je prošla kroz barijeru, osjetila je prepoznavanje, kao da se vratila kući, ali to nije imalo smisla. Tko su bili vaši roditelji? Upitao je Vuk. Moja majka je bila odvjetnica, otac bio kemičar, oboje potpuno ljudi. Jeste li sigurni? Marin ga je pogledala oštro. Mislite da ne bih znala? Mislim da ima mnogo toga što svi ne znamo. Odmaknuo se, ali Marin je vidjela napetost u ramenima. Davor će iskoristiti ovo. On će reći da ste prijetnja, da sam doveo nepoznatu silu na teritoriji. A vi? Vuk se okrenuo prema njoj i lice mu je bilo neočekivano ranjivo. Mislim da ste najhrabrija osoba koja je ušla ovdje u 100 godina i mislim da vam trebam pomoći shvatiti što jeste prije nego što netko drugi to učini i iskoristi protiv vas. Zvuk na vratima prekinuo je trenutak. Vuk je promijenio stav odmah, ramena su se vratila u krutost. Uđi. Ušla je žena, 30 godina, plava, elegantna, hladnih plavih očiju. Kralja, vijeće traži tvoju prisutnost za popodnevni izvještaj. Pogledala je Marin kao da proučava insekta i pita hoćeš li konačno predstaviti kandidatkinju za parenje ili ćemo nastaviti gledati cirkus. Vuk se nije pomaknuo. Reci vijeću da ću odgovoriti kad budem spreman. Žena se nasmiješila, hladno, oštro. Naravno. Okrenula se prema Marin. Mora biti fascinantno. Biti ljudski revizor koji ometa kraljevske rituale. Koristite li to kao novu strategiju napredovanja karijere? Marin je osjetila kako joj krv navire u lice, ali zadržala je glas mirnim. Moja karijera se zasniva na radu, ne manipulaciji. Možda biste trebali probati nekad. Plavokosu ženu spustio je osmijeh. Oprezno s kim razgovarate, revizorke. Neki od nas su ovdje mnogo dulje nego što ste vi živi. Silvija, rekao je Vuk tiho, ali to je bilo upozorenje. Silvija mu se naklonila, formalno, ali sa zajedljivošću, i izašla. Čim je vrata zatvorila, Marin je izdahnula. Tko je ona? Davin saveznik, odgovorio je Vuk. I bivša kandidatkinja za parenje. Naravno. Drago mi je što sam stekla prijatelja, rekla je Marin suho. Vi stičete neprijatelje vrlo brzo,
primijetio je Vuk, ali bilo je gotovo divljenja u glasu. Talent, odgovorila je Marin. Konačno, vrlo lagano, Vuk se nasmiješio. Pravi osmijeh, ne hladan ili politički, već nešto toplo. Talent koji će vas odvesti u nevolje. Već jesam u nevoljama, podsjetila ga je Marin. Dakle, što je sljedeće? Vuk je prišao stolu i raširio mapu teritorija. Vijeće će se sastati ponovo za 3 sata. Ako želimo prekinuti Davorov plan, moram dokazati da je vaša prisutnost zakonski važeća, što znači dokazivanje da imate ovlaštenje koje opravdava prolazak kroz barijeru. Što bi moglo biti? 3 mogućnosti. Prvo, imate djelomičnu paranormalnu liniju koju niste znali. Drugo, nositelja ste nekakve zaboravljene magije koja vas štiti. Treće, netko vas je poslao, netko dovoljno moćan da vas registrira kao ovlaštene. Kako testiramo to? Imate li što od roditelja? Jak, obiteljske fotografije, dokumente, nakit? Marin se zamislila. Imam ovo. Izvadila je mali privjesak koji je uvijek nosila, srebrni krug s urezanim simbolom koji nikad nije razumjela. Majka joj ga je dala na 18. rođendan. Rekla je da je obiteljska tradicija. Vuk je uzeo privjesak i zaledeno se ukočio. Gdje ste dobili ovo? Rekla sam, moja majka. Ovaj simbol, prekinuo je Vuk. Glas mu je bio ispunjen nečim što je zvučalo kao strah. Je pečat prvog saveza. To je magijski ugovor koji su sklopili izvorni kralji sa ljudskim zaštitnikom prije 500 godina. Nije korišten od... Zastao je. Od kada posljednji zaštitnik nije umro bez nasljednika. Pogledao ju je i Marin je vidjela šok. Vi ste nositelj linije. Marin se odmaknula. To je nemoguće. Moja obitelj nema nikakve veze s... Vaša obitelj očito ima. Vuk joj je vratio privjesak, ali pažljivo, kao da je svetinja. Ako je ovo istinito, znači da imate pravo biti ovdje po drevnom zakonu koji nadilazi bilo koje vijeće. Ali također znači... Zastao je. Što? Glas je bio oštriji nego što je namjeravala. Znači da ste zakonski zaštitni par za kralja. Po tradiciji. Soba je bila tiha osim praskanja vatre. Marin je pokušala procesuirati riječi. Zakonski par. Po prvom savezu, da, kralj može biti uparovan s ljudskim zaštitnim linijom ako je prijetnja vanjska i dovoljno ozbiljna. To je stara sigurnosna klauzula. I vi mislite da sam ja... Nije mogla završiti rečenicu. Vuk nije odgovorio odmah. Umjesto toga, pogledao ju je na način koji je bio previše iskren, previše otvoren. Ne znam što mislim, ali znam da ako pokažemo ovaj privjesak vijeću, Davor neće moći osporiti vaše pravo boravka i neće moći osporiti moju odluku da prekinem ritual. Jer tehnički nisam prekid, već dopuna. Gorko joj je zvučala vlastita riječ. Vuk je prešao prostor između njih u 2 koraka. Ne govorim da morate. Govorim da je to opcija koja vas štiti i mene. Ali samo ako vi pristanete. A ako ne pristanem? Onda pronađem drugi način i pošaljem vas kući prije nego što Davor sazna što ste. Marin je podigla privjesak, gledala simbol koji nikad nije shvatila. Koliko je opasno ako ostanem? Veoma, rekao je Vuk iskreno. Koliko je opasno ako odem? Za vas? Ništa. Za mene? Vjerovatno fatalno. Marin ga je pogledala u oči, tamne, ozbiljne, pune težine koju je nosio sam predugo. Onda izgleda da ostajem, rekla je tiho, ali postavljam pravila. Koja pravila? Prvo, ovo je privremeno. Čim je Davor neutraliziran, razilazimo se. Drugo, nema pretvaranja da sam nešto što nisam. Ako sam zaštitnica, onda radim kao zaštitnica, ne lutka. Treće, vi meni kažete sve, bez tajni, bez igara. Vuk je promatrao njeno lice kao da traži nešto dublje. Pristao. Onda idemo na vijeće, rekla je Marin, i riješimo ovo. Poglavlje 5 komora vijeća bila je puna kad su stigli. 20 starješina, Davor u prvom redu, Silvija pored njega sa osmijehom koji je obećavao nevolje. Vuk je ušao bez najave, Marin korak iza njega, privjesak skriven u ruci. Vijeće traži odgovor, rekao je starješina sa sjedom bradom. Hoćeš li dovršiti ritual parenja ili ćemo biti prisiljeni glasati o tvojoj sposobnosti vođenja?
Vuk je stao u centru kruga. Ritual je već dovršen. Šum šoka prošao je sobom. Davor se nagnuo naprijed. Nisi odabrao? Odabrao sam, prekinuo je Vuk. Po drevnom zakonu prvog saveza odabrao sam ljudsku zaštitnu liniju. Podigao je ruku prema Marin, koja je izašla naprijed. Podigla privjesak dovoljno da svjetlost uhvati simbol. Starješina je ustao, lice mu je bilo blijedo. To je pečat zaštitnika. Jest, rekao je Vuk, i gospođa Marin Kovač je nositelj te linije. Po zakonu, ona ima pravo biti ovdje i pravo biti odabrana kao para. Davor je ustao polagano. To je prevara. Taj pečat je izumro prije stoljeća. Očito nije, prekinula ga je Marin hladno. I imam dokumentaciju koja dokazuje obiteljsku liniju ako je vijeću potrebno. Lagala je. Nije imala dokumentaciju, ali pretpostavila je da neće pitati odmah. Bila je u pravu. Vijeće je bilo u šoku. Silvija je izgledala kao da će izbiti. Kraljice, rekao je Vuk tiho. Gospođa Kovač je bila pozvana preko barijere jer je njen krvni pečat reagirao na prijetnju teritoriju. Njen dolazak nije bio slučajan, već poziv. To je bilo produženje istine, ali Marin ga nije ispravila. Starješina je pažljivo progovorio. Ako je ovo istina, onda se savez mora reći reispitati. Nismo aktivirali takav ugovor generacijama. Zato što nije bilo prijetnje koja ga zahtijeva, odgovorio je Vuk, ali sada jest. Koja prijetnja, upitao je Davor, glas mu je bio hladan. Vuk se okrenuo prema njemu. Ti. Prostorija je zamrla. Objasni se, rekao je starješina. Gospodin Davor je proveo posljednjih 6 mjeseci pokušavajući destabilizirati moje vodstvo, rekao je Vuk, glas hladan i precizan. Blokirao je ugovore, širio glasine, pripremao vijeće da glasa protiv mene. Zašto? Zato što želi prijestolje. To su optužbe bez dokaza, rekao je Davor, ali glas mu je bio prenapregnut. Imam dokaz, rekla je Marin i izvadila fascikl koji je pripremila prije dolaska. Ovih 6 ugovora su bili blokirani od administrativnih potpisa, unatoč tome što su potpuno usklađeni. Potpisi koji nedostaju pripadaju ljudima koje je Davor osobno kontaktirao dan prije roka. Pogledala je Davora. Zanimljiva slučajnost. Davor je bio hladan. To ne dokazuje ništa. Ne, ali dokazuje obrazac, rekao je Vuk. I obrazac je dovoljno za istragu. Što predlažem? Starješina je šutio dugo. Pokrenut ćemo istragu. Dok se ne završi, Davor će biti suspendiran iz vijeća. Davor je eksplodirao. Ovo je izdaja. Ovo je zakon, rekla je starješina oštro. I pokoravat ćeš se ili napustiti teritorij. Silvija je položila ruku na Davorovo rame, ali on ju je otresao. Doći će dan, rekao je tiho gledajući Vuka, kada će tvoji saveznici nestati. I tada ćemo vidjeti koliko si snažan sam. S nestrpljenjem očekujem taj dan, odgovorio je Vuk mirno. Davor je izašao, Silvija za njim, ali Marin je vidjela kako ju je pogledala na odlasku, čist, hladni bijes. Kasnije u tišini dvorane Marin je sjedila na kamenom podu kraj vatre. Vuk je donio 2 čaše vina i sjeo pokraj nje. Uzeli ste ogroman rizik, rekao je. Mogli su odbiti vjerovati. Mogli, složila se Marin, ali ako netko laže dovoljno samopouzdano, ljudi pretpostavljaju da je istina. To nije bio kompliment. Nije trebao biti. Vuk se nasmiješio unatoč sebi. Vi ste zastrašujuće dobri u tome. U laganju? U preživljavanju. Marin je pila vino, bilo je začinjeno, toplo, nepoznato. Mislim da je ovo trebalo biti više samo ako preživim noć. Preživjeli ste vijeće, podsjetio ju je Vuk. To je više nego što većina ljudi uspije. Marin ga je pogledala. Tirkizno svjetlo vatre plesalo mu je preko lica, oštre crte čeljusti, tamu kose. Zašto ste zaista stali na ritualu? Upitala je tiho. Vuk nije odmah odgovorio. Okrenuo je čašu u rukama, promatrajući kako se vino vrti. Jer miris koji sam osjetio nije bio samo ljudski. Bio je, zastao je tražeći riječ. Dom. Kao da je nešto u meni prepoznalo nešto u vama. I u 500 godina postojanja nisam osjetio tako nešto. Marin je osjetila kako joj se srce steže. To nije moguće. I ipak je istina.
Okrenuo se prema njoj, oči mu tamne i iskrene. Ne govorim da razumijem. Ne govorim da znam što to znači, ali ne mogu lagati i reći da je bila slučajnost. Marin je pokušala disati ravnomjerno. Vi znate da sam ovdje samo zato što moram biti. Znam, rekao je Vuk tiho. I neću tražiti ništa što ne želite dati. Dobro. Ali glas joj je bio tanan, pun nečega što nije mogla imenovati. Vuk je položio ruku preko njezine, lagano, bez prisile. Možete otići kad god poželite. Dat ću vam eskortu, zaštitu, sve potrebno. A što je s vama? Nasmiješio se, tužno, malo. Preživjet ću. Uvijek preživim. Marin je promatrala njegovo lice i vidjela umor ispod, težinu koju je nosio predugo. A što ako ne želim da samo preživite? Nešto se promijenilo u njegovu pogledu, toplina koju nije očekivala, nešto sirovo i neočekivano iskreno. Onda ostanite, šapnuo je, ne zato što morate, zato što želite. Marin se nagnula naprijed, polako, dajući mu sve vrijeme da se povuče. Nije se povukao. Njihove usne su se dodirnule, lagano u prvi moment, zatim dublje, toplije, nešto što je okupiralo svaku misao. Vuk je položio ruku na njezin vrat, povukao je bliže i Marin je osjetila svaki živi živac kako svijetli. Kad su se konačno razdvojili, oboje su disali teško. Ovo komplicira stvari, rekla je Marin. Bez sumnje, složio se Vuk, ali nije prestao držati njenu ruku. Ostali su tako, pokraj vatre, dok je noć padala i svijet vani čekao s noževima pripremljenim. Poglavlje 6. Ujutro je donijelo vijest koju Marin nije očekivala. Davor je nestao. Ne povukao se mirno, nestao sa 3 člana vijeća koji su bili njegovi saveznici i nitko nije znao gdje. Ovo nije dobro, rekao je Vuk dok su stajali u ratnoj sobi okruženi mapama. Davor nije osoba koja napušta bitku. Kuda bi mogao otići? Upitala je Marin. Postoji stara utvrda na sjevernoj granici teritorija, rekao je jedan od Vukovih savjetnika, starija žena imena Katja sa kratkom crvenom kosom. To je neutralno zemljište pod međunarodnim ugovorom. Ako Davor tamo pozove vijeće vanjskih teritorija, onda pretvara unutrašnji sukob u međunarodni, završila je Marin. I daje im razlog za intervenciju. Vuk je klimnuo. Što znači da trebamo stići tamo prije njega i spriječiti poziv? Koliko smo daleko? 6 sati pješke, 3 ako transformiramo. Marin ga je pogledala. Ja ne mogu transformirati. Znam. Prišao je bliže. Glas mu je bio tih, ali ozbiljan. Mogu vas nositi. Ako vjerujete mi. Marin je pomislila na sve razloge zašto je to loša ideja. Povjerenje, rizik, nepoznati teritorij. Zatim je pomislila na alternativu. Idemo. Transformacija je bila, nema riječi koje bi bile dostatne. Jedan trenutak, Vuk je bio čovjek. Sljedeći, ogromni Vuk sa crnom dlakom i očima koje su svjetlele srebrom. Marin je osjetila val straha, ali i nešto drugo, divljenje. On se sagnuo i Marin je razumjela. Popela se, drže se za debelo krzno i onda su trčali. Brzina je oduzela dah. Šuma je prolazila u mrljama, vjetar je režao u ušima. Marin se držala čvrsto, osjetila snagu ispod sebe, povjerenje koje to zahtijeva. Nisu bili sami, 6 drugih Vukova je trčalo s njima, elitna garda koja je pratila kralja. 3 sata kasnije stigli su do utvrde, stara kamena struktura ugrađena u liticu, vrata otvorena. Loš znak. Vuk se transformirao natrag i Marin je sišla, noge joj se tresle od adrenalina. Oni su već unutra, rekao je Vuk tiho. Možemo sačekati, predložio je jedan od garde. Ne, rekao je Vuk. Čekanje im daje vrijeme da pozovu vanjska vijeća. Ulazimo sada. Marin je izvadila nož koji joj je Vuk dao prije odlaska. Mali, ali oštro. Što tražimo? Ritualnu komoru. Ako Davor želi poslati poziv, morat će koristiti stari krug prijenosa. Zaustavimo li ga prije nego završi ritual, poziv ne prolazi. A nakon? Onda smo u ratu. Unutra je bilo hladno, tamno, osvjetljeno samo bakljama. Hodili su tiho,
Vuk naprijed, Marin uz bok. Garda se razdvojila pokrivajući bočne hodnike. Zvuk je došao iznenada. Glasovi, pjevanje, ritam koji je odzvanjao kroz kamen. Komora, šapnuo je Vuk. Krenuli su brže, pratili zvuk dok nisu stigli do velikih vrata. Otvorena, neuvjerljivo. Vuk je zastao. Zamka, rekao je Marin. Znam, ali ušao je svejedno. Unutra, Davor je stajao u centru kamenog kruga, ruke podignute. 3 starješine pokraj njega, svi su pjevali na jeziku koji Marin nije razumjela. Plavi plamen je ležao u centru kruga, rastao. Prekini ritual, Davore, rekao je Vuk, glas mu je odjekivao. Davor se okrenuo, nasmiješio se. Prekasno, brate, poziv je već poslan. Lažeš, rekla je Marin. Ritual zahtijeva krv darovalja. Ne vidim krv. Davor se nasmijao, hladno, okrutno, zato što nisi gledala dovoljno pažljivo. Podigao je ruku i Marin je vidjela, rez preko dlana, krv koja kaplje u plamen. Ali hvala na potvrdi da razumiješ rituale, zaštitnice. To će biti korisno kasnije. Plamen je eksplodirao. Plavi, vruć, silom koja je bacila Marin unatrag. Vuk ju je uhvatio prije nego je pala, ali krug je bio završen. Iz plamena pojavio se lik, poluproziran, sa očima poput leda. Ko me zove? Glas je odzvanjao. Ja, rekao je Davor. Davor iz Kraljevstva Sjevera. Pozivam Vijeće vanjskih teritorija da svjedoče protiv nezakonitog vladanja kralja Vuka, koji je prekršio tradiciju odabirom ljudske zaštitnice bez odobrenja starješina. Lik se okrenuo prema Vuku. Je li ovo istina? Vuk je stao naprijed, ramena uspravljena. Odabrao sam zaštiticu po zakonu prvog saveza. Ne trebam odobrenje. Prvi savez zahtijeva aktivaciju kroz visoko vijeće, rekao je lik. Ne kroz pojedinca. Marin je osjetila kako joj želudac pada. To nije bilo u zakonu koji su pokazali vijeću, što znači Vuk je ili lagao ili nije znao. Aktivacija je bila nepotrebna, rekla je Marin naglas, jer linija nikada nije bila deaktivirana. Moj pečat je originalni ugovor. Okrenula se prema liku. Provjeri simbol. Podigla je privjesak. Lik se približio. Ne fizički, već pažnja je premještena. Ispitivao je pečat. Šutnja. Pečat je valjan, rekao je konačno. Davor je izgledao šokiran. To je nemoguće. Evidentno nije, rekla je Marin hladno. I sad je vaš poziv nevažeći jer je prigovor pogrešan. Lik joj se okrenuo. Pečat je valjan, ali aktivacija linija zahtijeva dokaz nasljedstva. Imate li ga? Marin je zastala. Nije imala. I Davor je to znao. Osmijeh mu se vraćao. Imam svjedoka, rekao je Vuk iznenada. Sve glave su se okrenule. Moja prabaka je bila uz bok posljednjem zaštitnik. Zapisala je liniju prije smrti. Imam dokument. Davor je bio blijed. Lažeš. Ne, rekao je Vuk. I dokument je ovdje. Prišao je kamenom oltaru, podigao ploču, izvadio stari svežanj pergamenta. Predao ga liku. Lik ga je otvorio, čitao. Šutnja koja je trajala vječnost. Dokument potvrđuje liniju, rekao je konačno. Poziv je odbijen. Plamen je nestao. Lik je nestao. Davor je bio sam u krugu, blijed, bijes mu je sipao preko lica. Ovo nije gotovo, rekao je tiho. Jest, odgovorio je Vuk. Eskortiraš se iz teritorija. Odmah. Davor je pogledao Marin, čist, beskompromisni bijes. Uživaj u svom trijumfu, zaštitnice. Neće trajati. Okrenuo se i izašao, 3 starješine za njim. Kad su ostali sami, Marin se okrenula prema Vuku. Je li taj dokument istinit? Vuk je zastao. Jest. Zašto mi niste rekli? Jer nisam bio siguran da će vam vjerovati. Ali sad znaju. Prišao je bliže. Vi ste spasili kraljevstvo danas, Marin. Ne ja. Marin je osjetila težinu izjave. Mi smo ga spasili. Zajedno. Vuk se nasmiješio. Prvi pravi, topao osmijeh. Zajedno, ponovio je. Poljubac ovaj put bio je sporiji, dublji, pun obećanja. Poglavlje 7 povratak u dvoranu bio je slavljenički. Vijeće, ili ono što je ostalo od njega,
Dočekalo ih je s olakšanjem i zahvalnošću. Starješina sa sjedom bradom prišao je Marin. Ispričavam se za sumnju, zaštitnice. Vaša linija će biti poštovana. Marin je klimnula, ali osjećaj nije bio triumfalan. Bio je složen. Kasnije, u privatnosti dvorane, Marin je sjedila pokraj prozora, promatrala sumrak kako se spušta. Vuk je ušao tiho, donio vino. O čemu razmišljate? Upitao je. O tome što se događa sad, odgovorila je Marin. Davor je nestao, ali nije poražen. Silvija je još uvijek ovdje. I ja sam službeno zaštitnica linije koju nisam razumjela da imam do prije 2 dana. Vuk je sjeo pokraj nje. Možete otići kad god želite. Nikad vas neću zadržati. Marin ga je pogledala. A što ako ne želim otići? Nešto toplo, ranjivo prošlo mu je preko lica. Onda ostanete, ali po vlastitim uvjetima. Koji uvjeti? Vi određujete pravila. Vi kažete što vam treba i ja slušam. Marin se nasmiješila. To je iznenađujuće razumno za kralja. Učim od najboljih, rekao je suho. Poljubili su se. Polako ovaj put, bez žurbe, samo toplina i prisutnost. Kad su se razdvojili, Marin je tiho rekla: treba mi vremena da shvatim što sve ovo znači. Tko sam? Što sam? Imate koliko god trebate, odgovorio je Vuk. Ali znajte, bez obzira što otkrijete, vi ste već osoba koja je stala pred vijeće i pobjedila bez straha. To je ono što vas definira, ne pečat. Tjedni koji su uslijedili bili su neočekivano mirni. Davor je nestao iz teritorija, Silvija se povukla u tišinu. Marin je provela dane učeći o liniji, noći pokraj Vuka, otkrivajući bliskost koja je bila i zastrašujuća i zadivljujuća. Nije bilo prisile, nisu bile igre, samo 2 ljudi koji su se polako učili vjerovati. Jedne večeri, dok su sjedili pokraj vatre, Vuk ju je pitao: jeste li ikad pomislili da biste mogli ostati? Marin ga je pogledala. Svaki dan, ali također znam da ne mogu sakriti od svijeta vani vječno. Ne tražim da sakrijete, rekao je. Tražim da razmislite o svijetu gdje imate oba. Kako? Radite dan kao revizor, noć kao zaštitnica. Koristite oba identiteta. Budite most između svjetova. Marin je razmislila. To bi moglo funkcionirati. Moglo bi, složio se Vuk. Nasmiješio se. I značilo bi da vas vidim češće. To je prilično egoistična motivacija, primijetila je Marin. Apsolutno. Poljubili su se. I ovaj put Marin je znala. To nije bila priča koja se završava. Bio je početak. Kasnije, u snu, Marin je vidjela lik, ženu sa sivom kosom i očima poput olova. Ti si zaštitnica sada, rekla je žena. Linija nastavlja, ali opasnost također. Pripremite se, Marin Kovač. Dolazi nešto starije od Davora, nešto što čeka u sjeni. Marin se probudila u hladnom znoju. Vuk je spavao pokraj nje, ruka preko njezine. Pogledala je prema prozoru, noć je bila mirna, ali negdje daleko osjetila je nešto posmatralo, nešto čekalo. Nasmiješila se, malo, odlučno. Neka dođe, bila je spremna. Ocijenite ovu priču od 1 do 10 i recite mi, mislite li da je Marin stvarno posljednja zaštitnica ili postoji netko drugi skriven u liniji?